Znači, nije pitanje da li projekt ide dalje, nego je pitanje kako ide dalje. Zato što, kao što znate, projekt trebao trajati 2,5 godine. U te 2,5 godine, a treba je završiti u čini mi se u veljači ove godine, u 2 prve godine se nije napravilo ništa. I time je cijeli projekt bio doveden u pitanje. Grad Zagreb je dao suglasnost, jer mi smo, ti ajmo to podsjetiti, mi smo osnivači bolnice, Dječje bolnice Srebrnjak. Mi smo ti koji odgovaramo za sve dugove koje bolnica na kraju napravi. Mi smo ih dužni pokriti u cijelosti. Ustanove gradske ne mogu otići u stečaj za razliku od gradskih poduzeća. Uvijek Grad Zagreb kao osnivač mora pokriti sve dugove svih ustanova u cijelosti. Tako da smo mi odgovorni za bilo koju situaciju u kojoj se nađe bolnica gdje projekt ne bi bio završen do kraja i gdje bi troškovi koji su se potrošili morali ići onda na gradski proračun. I ja to ponavljam, neću dozvoliti. Ja neću dozvoliti da projekt, ukoliko ne bude završen na vrijeme, na kraju da ti troškovi padnu na proračun, niti se to proračun u ovom trenutku može dozvoliti Grada Zagreba. Znači, ja ću vas podsjetiti, evo, samo o dječjim vrtićima. Sada sam govorio da nama treba 400 milijuna kuna samo za dječje vrtiće u sljedeće 2 godine, da ih sufinanciramo. Iako ćemo dobiti 130 milijuna kuna otprilike iz EU sredstava. Treba nam isto tako 100 milijuna kuna da sufinanciramo cjelovitu obnovu kulturnih ustanova, zdravstvenih ustanova, obrazovnih ustanova. Tako da iz te perspektive, ono što je moja odgovornost je da pazim da taj trošak tog projekta ne padne na proračun. Znači, postoje 2 opcije. Jedna opcija je da se vidi da li je moguće faziranje. Odluku o faziranju donosi Europska komisija. Međutim, sve troškove nove koje nastaju do tada, ukoliko ta odluka bude negativna, padaju na proračun Grada Zagreba.